Dobar dan, hvala vam svima na dolazak na tiskovnu konferenciju Fokusa i reformista. Danas smo ovdje da bi razgovarali o onome što predstoji. A to je uvođenju novog kaznenog djela neovlaštenog otkrivanja sadržaja izvidne ili istražne radnje. To novo kazneno djelo se uvodi u kazneni zakon i mogu reći da nakon toga ćemo imati, kao što se u zadnjem vrijeme dosta priča, dvije Hrvatske. Ali jedno prije tog uvođenja kaznenog djela i jedno nakon toga. U ovoj Hrvatskoj, u kojoj sada jesmo, imamo razgovore vezane uz sve ono što vlada hoće istaći. Pa ako ne znate, mi živimo u zemlji koja je među 15 najrazvijenijih zemalja svijeta, u klubu koji je najbolji. Živimo u zemlji u kojoj ovog trenutka cijene padaju, a plaće rastu, u kojoj koristimo fondove Europske unije i u kojoj je obnova Banije i mnogih drugih dijelova Hrvatske koje su zahvaćene potresom, završila super. Naravno, tu idilu kvare neki novinari, neki ljudi koji rade u tim istragama i neke afere od Agrokora do gospođe Rimac ili primjerice, dakle, naše bivše ministrice Gabriele Žalac, kvare tu idilu nakon toga. Obzirom da vlada smatra da ta idila se ne smije kvariti, uvođenjem ovog novog kaznenog djela imat ćemo novu Hrvatsku. Mi ćemo pričati samo o dobrim stvarima. I onda će biti moć prezentirane na odgovarajući način, u kojoj takove stvari neće kvariti raspoloženje vlade, premijera ili bilo koga na vlasti. A da se prisjetimo šta to zapravo znači. Ministar Malenica je izrijekom naznačio da to novo kazneno djelo, koje se inače ne uvodi po nikakvoj EU proceduri, niko nam to nije naložio. To je originalna ideja same hrvatske vlade i premijera. Je vezana uz činjenicu da cure navodne informacije iz istrage koje onda novinari neodgovorno stavljaju na naslovnice. I vrlo često, gotovo uvijek, su neugodne po vladu. Međutim, kada bi se to primijenilo, ministar Malenica rekao, neće se novinari imati nikakvih problema. To se ne odnosi na njih. E sad, kad pitate struku, a ja sam isto, dakle, pravnik, onda imaju nešto drugačije razmišljanje. Ja ću reći ovako, da se ovaj zakon može primijeniti retroaktivno, onda bi vaš kolega Andrej Dimitrijević, koji je zapravo sve ono što je u istražnom postupku nađeno kod gospođe Gabriele Žalac, poslao OLAF. I na temelju njegovog prijave kao novinara, ali i građana Hrvatske, OLAF je započeo ukupnost istrage, da se to sad desi, bilo koji novinar će se naći pod istragom. Jer ovo je predviđeno da bude kao službeno djelo koje se goni po službenoj dužnosti. To znači da će, što se tiče DORH-a, ali i naravno i suca istrage, pokrenuti se sve one stvari koje se moraju pokrenuti. Jer ajmo se prvo upitati na koji način će DORH doći do toga ko je zapravo novinaru odao to kazneno djelo, odnosno činjenice iz istrage. Pa naravno, na način da prvo saslušaju novinara, da pređu preko svega ogodnoga što on ima u svom telefonu, da se prouči sve ono što se dešava vezano uz komunikacijske kanale sa njime, da bi se otkrilo komu je to, ne daj Bože, da. Druga stvar, ministar Malenica kaže, novinar ne može biti sudionik u kaznenom djelu. Međutim, i to nije točno. Ako novinar taj isti pita nekoga iz kom može dati te podatke, da li i na koji način može doći do tih podataka, on zapravo podstiče na činjenje kaznenog djela koje je kazneno djelo samo po sebi, koje se odnosi na sva kaznena djela. Postrekat ćemo. I samim time, naravno, ako ćemo imati neovisno pravosuđe, ako ćemo poštivati zakon, kazneni koji je na snazi, to se odnosi i na novinare. Samo tome, vi možete u ovom zakonu zbilja primijeniti ono što ste dobili i objaviti, ali ne smijete nikoga ništa pitati, niti, ne daj Bože, zamoliti da vam se nešto dostavi. Tada se već posrekač. Prema tome, postavlja se samo jedno pitanje, u kojoj Hrvatskoj mi želimo živjeti? U zemlji u kojoj vlada može pričati šta želi, ali o njima se objaviti ne može ništa,
ili želimo živjeti u zemlji u kojoj ponekad i ovi crni neogani oblaci nadvijaju na tu romantičnu priču o Hrvatskoj, koji očito ovog trenutka, kad govorimo o svim tim podacima, premijer ponekad zaboravi da je, unatoč svemu što je on napravio, pola miliona ljudi napustilo Hrvatsku. U vrijeme upravo njegove vladavine. Shodno tome, klub Fokusa i Reformista bit će protiv ovog zakona, napravit ćemo sve što je naše moći da do njega ne dođe i da Hrvatska ostane kakva jeste. Imate li kakvih pitanja za ovu temu ili za neku drugu? A možemo, molim vas, za onaj požar u Osijeku, dakle već drugi dan se propituju posljedice. Po vama, ima li krivaca u toj priči i ko bi oni mogli biti? Pa gledajte, što se tiče samoga požara, prvenstveno mogu vam reći sa stanovišta gradonačelnika, uvijek je prvenstveno cilj da se on ugasi, da se dovede pod nekakvu kontrolu, a za to prvo postoje naravno sve hitne službe i naravno nadležne službe koje se s time bave. A onda ćemo kasnije vidjeti što će reći naravno sama istraga. Meni je teško iz ove pozicije o tome komentirati i govoriti ili nekoga optuživati ili slično, to je na koncu posao i službi.